U one dane, reče Jošua narodu: Sada dakle bojte se Gospodina i služite mu savršeno i vjerno. Uklonite bogove kojima su služili oci vaši s onu stranu rijeke i u Egiptu i služite Gospodinu. Međutim, ako vam se neće služiti Gospodinu, izaberite danas kome ćete služiti, možda bogovima kojima su služili vaši oci s onu stranu rijeke, ili bogovima Amorejaca u čijoj zemlji sada prebivate. Ja i moj dom služit ćemo Gospodinu. Narod odgovori: Daleko neka je od nas da ostavimo Gospodina, a služimo drugim bogovima. Gospodin Bog naš izveo je nas i naše oce iz Egipta, iz doma robovanja, i On je pred našim očima učinio velika čudesa i čuvao nas cijelim putem kojim smo išli i među svim narodima kroz koje smo prolazili. Još više, Gospodin je ispred nas protjerao sve narode i Amorice koji su živjeli u ovoj zemlji. I mi ćemo služiti Gospodinu, jer je On Bog naš. Tada reče Jošua narodu: Vi ne možete služiti Gospodinu, jer je On Bog sveti, Bog ljubomorni, koji ne može podnijeti vaših prijestupa ni vaših grijeha. Ako ostavite Gospodina da biste služili tuđim bogovima, okrenut će se protiv vas i uništit će vas, pošto vam je bio dobročinjen. A narod odgovori Jošui: Ne, mi ćemo služiti Gospodinu. Na to će Jošua narodu: Sami ste protiv sebe svjedoci da ste izabrali Gospodina da mu služite. Odgovoriše mu: Svjedoci smo. Maknite, dakle, tuđe bogove koji su među vama i priklonite svoja srca Gospodinu Bogu Izraelovu. Odgovori narod Jošui: Služit ćemo Gospodinu Bogu svojemu i glas ćemo njegov slušati. Tako sklopi Jošua toga dana savez s narodom i utvrdi mu uredbu i zakon. Bilo je to u Šekemu. Jošua upisa te riječi u knjigu zakona Božjeg. Zatim uze velik kamen i stavi ga ondje pod hrast koji bijaše u svetištu Gospodnjem. Zatim reče Jošua svemu narodu: Gle, ovaj kamen neka nam bude svjedokom, jer je čuo riječi što ih je govorio Gospodin. On će biti svjedok da ne zatajite Boga svoga. Tada Jošua otpusti narod, svakoga na njegovu baštinu. Poslije ovih događaja umrije Jošua sin Nunov, sluga Gospodnji, u dobi od 110 godina.